Ćao ljudi, nalazim se u muzeju Puig, nešto u Avisi, u Bici zapravo, u starom dijelu grada. I ovdje imamo ostatke Punca, Feničana, Rima, Rimljana, Bizanta, Kartagene, dosta helenizma i grčke kulture. I uglavnom cijeli muzej ima jako puno detalja, artefakata, ostataka, iskopina. Čak ima i vanjski dio gdje možete vidjeti grobove. I uglavnom najviše se priča o životu i smrti, to jest kako su ti prvi narodi obavljali proces pokapanja, kremiranja i sl. Evo, s ovim se stavljao make-up, to jest šminka, napravljena je od kostiju, vjerojatno od psa ili neki drugi životinja. Jedina mana ovog muzeja je što nema na engleski jezik, samo početni film od nekih 5 minuta na engleski. Sve ostalo ili na katalonski ili na španjolski. Ako ne znate španjolski, eventualno Google Translate ili ono. Samo gledajte, zaključujte. Ja već dosta razumijem španjolski, pa uspijevam dosta toga razumijeti. Ali eto, recimo da je to jedino malo. Ok, sada smo u sobi broj 5. Ovdje ipak ima napisano na engleski.
ovdje su iskopine, metali i uglavnom da, metali i sve ostalo sa tri lokaliteta na Ibici. Evo ljudi, sad sam u nekropolisu, u vanjskom dijelu ovog muzeja Puig des Molins. Sad istražujemo malo vanjski dio ove grobove i ostavštine izvana. Dali su mi malu kacigu za sigurnost, da ne bi oštetila glavu. I tako, idemo vidjeti šta ima. Evo me, izgledam kao rudar, ne ulazim nigdje, ali sam blizu. Tu sam u nekropolisu u vanjskom dijelu. Moram popraviti svjetlo da vidite da ovo je kostur od nekoga. Vjerojatno punci, jer tu smo ovdje na tom dijelu. Tu u ovom sarkofagu ima još jedan, tamo još jedan. Dakle, sada idemo unutra. Dakle, sada smo unutra, među grobovima. Nema kostiju za sada, ali dosta je vlažno, naravno, što je ovdje smrdi, moram priznat. Ovdje neće nešto iskočit. Sve puno tufine ove i nekih algi i ono pljesni i svega. Ali uglavnom da, to su grobovi. Vjerojatno će neka naša buduća djeca ovako gledat naše grobove. O, ipak evo kostiju. Evo nam kostiju. Ćao. Uglavnom da, kao što vidite, tu je hrpa detalja. Od školjki do ovih keramičkih detalja. Vjerovalo se da to donosi sreću u sljedećem životu. Još oni to raskopavaju na nekim dijelovima. Uglavnom, nema baš ovdje zraka. I ono, dosta to neki čudan osjećaj hvata kad si ovdje, jel, malo bliži sa tom smrću. Svi ćemo tu završiti jednog dana, na ovaj ili onaj način. Ali onako, dosta zanimljivo. Evo vidite, priroda uvijek nađe put i život uvijek nađe put, pa makar i tamo gdje je smrt. Evo izlazim i moram priznat da ja se ne bojim smrti. Ne znam zašto se ljudi boje smrti, na to gledam kao neko novo putovanje,